Zašto su i po čijem su naređenju ubijeni čelni ljudi Franjevačkog samostana u Fojnici? Zašto? Franjikica Miličević, gvardijan, je i te 93. nakon što mu je puk protjeran, dio ubijen, živ spaljen ili zaklan, i dalje inzistirao na miru i pomirenju, a fra Leon Migić, samostanski vikar, i dalje djeci izbjeglicama iz istočne Bosne slao bombone. Na taj upit najbolje je odgovorio u posljednjem intervju 2014. Franjikica Vujica, koji je 2012. godine uz odobrenje provincije SIPI i tužiteljstvu BiH uputio zahtjev za reviziju procesa ubojstva fratara. Povod mu je bila izjava bošnjačkog zapovjednika iz Visokog, koji mu je 2011. rekao uz ispriku kako su ubojica Čengić i kompanija bili izuzeti toga 13. studenoga 93. iz njegove nadležnosti. Evo ukratko što je Franjikica tada izjavio. To je dakle pažljivo planirani ratni zločin kojeg su izvršili vojnici armije RBiH s ciljem da se Hrvati potpuno isele s ovih područja. Propusti u istrazi, blagonaklonost pravosuđa prema ubojicama i pomilovanja dokazuju da je suđenje Miralemu Čengiću i još trojici pripadnika armije BiH koji su s njim bili u samostanu 13. studenoga 93. tek predstava za javnost kojoj je cilj bio skrenuti pozornost s nalogodavaca. Završen citat. Danas, poslije mise zadušnice, doznaje se kako je tužiteljstvu Bosne i Hercegovine bilo potrebno 10 godina da odgovori na apelaciju Franjevaca Bosne i Srebrene. Ovako, evo, u 9. mjesecu ove godine dobili smo odgovor gdje je odbačeno apelacija Franjikice Vujice iz 2012. godine protiv NN osoba ili osobe zbog nedostatka dokaza, tako je tamo navedeno. Mi trenutno i nemamo nekih novih dokaza. Mi vjerujemo u dobrotu ljudi i oni koji više znaju da će evo nešto i više kazati u budućim vremenima, da ovo što nas ovdje u Fojnici opterećuje da nekako zatvorimo. Zatvorimo tu jednu stranicu koja je u povijesti ostala otvorena, a ona je otvorena evo što ne možemo nikako da dođemo do te pravde. Ovo što se dogodilo sa suđenjem Čengića, to je pomalo i smiješno bilo u tom vremenu, ono nije zadovoljilo ono što mi tražimo. Ako budemo nastavili živjeti slobodni od svega toga, imamo budućnost. Ako se zakujemo u prošlosti, mi propadamo. Pa negdje sam želio reći, svako ko je previše vezan za zemlju i bori se za ozemaljsko, on će propasti. Oni koji budu živjeli vrednote, oni će opstati i živjeti. Ja uvijek percepciju života vidim u vječnosti. I to vas nije priječilo da se u ovoj crkvi nakon punih 10 godina čuje sažeto, kratko i jasno. Ubijeni, fingirano suđenje, nalogodavci, niko ništa nije poduzeo. Na to me potaklo što i ove godine naša apelacija zanemarena. Negdje dobro je zatvarat pitanja, ona ozdravljuju. Mi želimo biti svi zdravi. Ne može biti niko zdrav ako vidi da negdje rana nije skroz zacijela, ona curi. Dakle, želio sam samo da se rane zatvore. Rane nisu zatvorene ni rodbini ubijenih svećenika. Odavno ne žele pred kameru. Iznimka, sestra likvidiranog fra Leona. Ja mislim, istina je to da su mrtvi. A drugu istinu ne znam zbog čega, ali smatram da su nevini izginuli, kao i mnogi narod što je izginuo nevin, a pogotovo on koji je, mislim, on je brat bio tih čovjek, onako i pomagao je, i znam dobro da su mu rekli: Leone, ti, kaže, šalješ djeci, bilo izbjeglica. U njega nije bilo ni muslimana, ni Srbina, ni Hrvata. U njega je bilo, kaže, to su djeca Božja, jer majke koje su rodile djecu, one su presiklo mlijeko i on je to slao. Ali takav je rat, takav je rat. Što dalje? Kako se boriti za istinu i pravdu o likvidaciji dvojice fratara? Odgovor će netko ponuditi. Mora, jer nije slučajno u propovjedi novi provincijal Bosne i Srebrene fra Zdravko Dadić naglasio kako ništa i nitko osim Boga nije vječno. Ni patnja, ni radost, ni život, ni smrt. A to znači nisu vječni ni nepravda i zataškavanje istine.